Tehnološki je razvoj čovjeku omogućio da osvijetli noć. No ovakve svjetiljke koje raspršuju svjetlost u svim smjerovima pridonose takozvanom svjetlosnom onečišćenju, a ono pak nepovoljno utječe na biljne i životinjske vrste, ali i zdravlje čovjeka. I dok je u Češkoj ova ekološki štetna rasvjeta zabranjena još prije 4 godine, u Hrvatskoj to još zakonom nije regulirano. Prema istraživanjima, čak 90% stanovnika u urbanim dijelovima Sjedinjenih Američkih Država i Europe noću više ne vidi mliječnu stazu. Naime, rasvjeta usmjerena iznad horizontale rasvjetnog tijela, osim prostora koji treba osvijetliti primjerice ulicu, osvjetljava i nebo, a ono već ima svoju prirodnu rasvjetu, odnosno zvijezde. I u Hrvatskoj svjetla u najvećim gradovima ugrožavaju noć. 2000. je ključna točka svjetlosnog onečišćenja bio Zagreb, zatim Rijeka te područje oko Zadra i Splita. No najnovija karta pokazuje da je osim na tim područjima do znatnog povećanja svjetlosnog onečišćenja došlo i u Istri te na Malom Lošinju. Posljedice svjetlosnog onečišćenja višestruke su. Ono ponajprije ometa rad astronomima zbog smanjene vidljivosti zvijezda, maglica i ostalih svemirskih tijela. Onemogućuje pravilnu izmjenu dana i noći. Na taj način utječe na jedan od vitalnih, mogao bih reći, fundamentalnih ciklusa u živom svijetu. To je vrlo jednostavno. Pokušajte ne spavati mjesec dana, pa ćete shvatiti o čemu se radi. Naime, umjetna rasvjeta strahovito djeluje prvenstveno na kukce i na ptice. Ptice koje se sele noću orijentiraju se među ostalim prema mjesecu, zvijezdama, zemljinim magnetskim polovima. U situaciji kada se zbog nečega zbune, recimo naglo na oblačenje više ne vide svoje orijentire, događa se da se dezorijentiraju i tada idu jedino na nešto što vide, a to su te neekološke lampe, svjetla koja isijavaju velike količine svjetlosti u nebo. Ptice se na to zalijeću. Tako je u Zagrebu bilo nekoliko slučajeva kada su cijela jata ptica stradala. Prije 5 do 6 godina na Trešnjevci u sudaru s vrhom zgrade na kojem je bila svjetiljka poginulo je nekoliko desetaka lisaka. Također, broj gnijezda na osvjetljenim područjima znatno opada, a na mnogima ih više i nema. Svjetlo privlači kukce te masovno stradavaju kad se previše približe rasvjetnim tijelima. Mravi pak rade treću smjenu. Mnoge su noćne životinje zbog toga poremetile svoj prirodni ciklus. Ni čovjek nije imun na onečišćenje svjetlom. Zbog neekološke, odnosno nepravilno postavljene rasvjete, svjetlo ulazi u stanove te može omesti san, ako naravno zastori nisu spušteni. To danju među ostalim pridonosi umoru na poslu, stresu i učestalijim glavoboljama. Smanjuje i sigurnost u prometu, zasljepljuje vozače te može prouzročiti nesreću. Neekološku rasvjetu lako je prepoznati. To su svjetiljke u obliku kugla. Ako ne svijetle s gornje strane, tada s donje imaju kuglastu izbočinu. Ona ne osvjetljava samo ono što joj je primarna namjena. Gotovo 30% električne energije nepotrebno se rasipa u nebo. Za razliku od nje, ekološka rasvjeta ne utječe na bioraznolikost, čovjekovo zdravlje, niti na doživljaj zvjezdanog neba. Ekološka rasvjeta je ona rasvjeta koja usmjerava svoje svjetlo baš na površinu koju treba osvijetliti. Dakle, to je kod, na primjer, javne rasvjete, imamo lampu koja je dolje sa ravnim staklom i usmjerava svoje svjetlo prema tlu. Problem svjetlosnog onečišćenja u Hrvatskoj za sad nije reguliran. U izradi je novi zakon o zaštiti okoliša koji bi to trebao riješiti. Prije 4 godine osnovan je HEP ESCO, koji je u 100% vlasništvu HEP-a. On se bavi pripremom, realizacijom i financiranjem projekata energetske učinkovitosti. U njima sudjeluju i Svjetska banka, Globalni fond za zaštitu okoliša i Hrvatska banka za obnovu i razvitak. Ukupna vrijednost projekta je $40 milijuna. Znatan dio novca namijenjen je upravo zamjeni neekološke ekološkom javnom rasvjetom. Ona ima bolju iskoristivost uz manju potrošnju električne energije. Provode se projekti po modelu ključ u ruke. Ušteda može biti od 20 do 50%, ovisno o zahvatu na postojećem sustavu javne rasvjete. HEP ESCO vodi projekt u svim fazama i financira ga, a naručitelj, odnosno grad, odmah dobije novu i modernu opremu. Otplaćuje je kroz uštedu energije. Javna rasvjeta je u našem poslovanju izvedena kroz 2 projekta. Mi imamo izvedene projekte u gradu Novigradu u Istri i Zagrebu, ali isto tako imamo jedan niz projekata koji su u izvedbi, odnosno razvoju. Tako da se izvodi projekt u Rovinju, u Varaždinu, a u razvoju su još
Karlovac, Jastrebarsko, Sisak i drugi gradovi. U Zagrebu su primjerice rasvjetna tijela zasad zamijenjena na aveniji Dubrovnik i južnom Zelenom valu. Time je smanjena snaga svjetiljke i povećana cjelokupna učinkovitost sustava. Na godinu je ušteda više od $500 000. Valja istaknuti da je Novigrad prvi u Hrvatskoj nedavno zamijenio gotovo 80% javne rasvjete. Ušteda na godinu iznosi oko 70.000 kuna. Imamo točnu, preciznu procjenu da je 20% manja potrošnja nego što je bilo do sada. To je jedna velika ušteda i vjerujem da nije samo u tome dobrobit, ne? Znači nije samo u uštedi, nego u tome što smo mi uspjeli na taj način standardizirati opremu, bit će nam lakše i održavanje. Van toga što je ona osvjetljava samo mrtvo, znači cestu, kolnik i nogostup, ona ima i regulaciju u toku noći, smanjuje se snaga, jer nije svejedno da li je gust promet u 8-9 na večer ili su to 3-4 ujutro. U 3-4 ujutro automatski računalo kontrolira koje je vrijeme i smanjuje snagu prema prometu i prema životu grada. Ujedno je 16. rujna svjetska organizacija IDA, International Dark Sky Association, upravo Novigradu dodijelila glavnu europsku nagradu za ekološku javnu rasvjetu za ovu godinu. Voditelj višnjanske zvjezdarnice Korado Korlević u ime grada Novigrada primio je nagradu u engleskom gradu Portsmouthu. Kao pobjednik, Novigrad ulazi u odabir najgrada u svijetu na području energetski učinkovitih projekata i zaštite prirode suzbijanjem svjetlosnog onečišćenja. U svijetu jača svijest o tom problemu. Češka još 2002. jedina u svijetu zabranila ekološki štetnu rasvjetu. No mrak se može spasiti samo međunarodnom inicijativom. Tako bi se pridonijelo zaštiti biološke raznolikosti, ali i omogućilo da golom oku uvijek bude dostupna ljepota neba posutog zvijezdama.